Dragi učenici, pozdravljam vas i želim ugodno učenje hrvatskog jezika. Zovem se Marija Roško. Dobrodošli na hrvatski jezik za 7. razred osnovne škole. Naslov naše video lekcije je Sličice iz života. Bavit ćemo se likom u pripovjednom dijelu Voda Vladimira Nazora. Važno je napomenuti da smo u okvirima teme Prošlost nas uči u budućnosti. Okosnica cijeloga današnjeg rada je pripovjetka Voda, dijelo za cjelovito čitanje u 7. razredu. A što ćete vi u današnjoj lekciji raditi? Uočit ćete i objasniti etičku i idejnu razinu književnog teksta na temelju karakterizacije lika. Istražiti i otkriti umjetničke vrijednosti dijela Voda Vladimira Nazora. Iskazati zapažanja o književnom tekstu na temelju svoga znanja i iskustva. Istraživati i otkrivati na koji su način u tekstu iskazane kulturne i estetske vrijednosti. Te objasniti sve vremenske opće ljudske poruke književnog teksta. Krenimo s radom. Za praćenje video lekcije pripremite pribor za pisanje, bilježnicu, dnevnik čitanja uz dijelo za cjelovito čitanje, računalo, tablet ili mobitel s pristupom mreži, te čitač QR koda. Važno je napomenuti da ovaj video zapis možete zaustaviti u bilo kojemu trenutku da biste riješili zadatak, ponovno preslušali sadržaj ili ih zapisali, a zatim ga možete ponovno pokrenuti. Čovjek svojim djelovanjem stvara trajne vrijednosti jer je to jedna od njegovih potreba. Otkrijmo neke od ljudskih vrijednosti, pročitajmo i razmislimo o sljedećim pojmovima. Usporedite nanizane riječi u svakome stupcu. Pridružite, s obzirom na zajednička obilježja riječi u svakome stupcu, jedan od nadređenih ponuđenih pojmova. Kultura, umjetnost, estetske vrijednosti, moralne, etičke vrijednosti, nizu riječi. Slobodno zaustavite video zapis ako je potrebno. Vjerujem da ste pridružili na ovaj način. Pročitajte i poslušajte ulomak iz Vode, u kojoj žedni mještani čekaju dolazak lađe s vodom. I pomoć nam, eto, dolazi. Neće ni nama biti gore, no drugima na otoku, reče otac, naglašavajući što je više mogao riječ nama. Ja sam osjećao kako mi je time htio reći da je iza njega dio one nade, što je ulijeva u njih i da je i on jadan kao i oni, jednak njima u toj općoj nevolji. I on je nastavljao, hoteći da ih razvedri i osokoli. Više su vjerovali u lice čovjeka koji je inače bio i s njima škrt na riječima, a znali su da nikad ne govori uludo ili iz kakve šale. A moj otac htio da ti ljudi ne klonu, da kako god prevari i svoju i njihovu nestrpljivost, u slučaju da lađa zakasni ili čak i ne stigne. Prekidao je razgovore što bi mogli uzbuditi ogorčenje prema onima koji su odgađali već davno obećano raširivanje njihovih lokvi i gradnju novih bunara. Nikada ga ne čuh tako govoriti i nikada mi se ne pričini tako dobar. Sada sam i ja vjerovao da će sve to zlo začas proći i bi mi lakše. Slušao sam ga i ja rado. Čitajmo i istražujmo. Opišite situaciju u kojoj se nalaze otac, sin i mještani. Ako vam je potrebno više vremena, slobodno zaustavite video zapis. Nadam se ovakvim ili sličnim odgovorima. Usporedite svoje odgovore. Na otoku je suša. Vlado i njegov otac zajedno sa svojim sumještanima željno čekaju lađe s vodom. Mještani ne mogu dočekati lađe s vodom. Iscrpljeni su, gube nadu, nervozni su i ojađeni. Vladin otac čovjek je koji rijetko govori.
Mještani ga znaju kao dobrog i mirnog čovjeka. Uvidjevši ozbiljnost situacije, uznemirenost i ojađenost svojih sumještana, vladin otac preuzima odgovornost te se umirujućim, ohrabrujućim i utješnim riječima obraća svojim sumještanima. Vlado ga s divljenjem sluša. Istražite utjecaj vladina oca na mještane i vladu. Otkrimo različitost očevih postupaka i riječi radom na tekstu. Neka vam pomognu deblje otisnute riječi i skupovi riječi. Svoje odgovore zapišite u bilježnicu. Slobodno i zaustavite video zapis. Usporedite odgovore. Za mještane, ljudskost, opće dobro, dužnost, dobrota. Očev utjecaj na vladu, ponos, povjerenje, oslonac, uzor. Vjerujem da ste zapisali ove odgovore ili slične njima. Zašto je važna književnost i kolika je njezina vrijednost u našim životima? Razvija li naš osjećaj za kulturu i doživljaj ljepote? Zaključimo. Koje ideje promiče djelo? Pojedinac svojim djelima, postupcima i ponašanjem može uvelike utjecati na društvo. Vidjeli smo primjer vladina oca, čija je mirnoća, uvjerljivost zbog njegovih ljudskih postupaka pozitivno utjecala na sumještane i tešku životnu situaciju, vremensku nepogodu. Učinila ju je podnošljivijom. Koje opće prihvaćene vrijednosti promiče djelo? Dobrotu, poštenje, pravednost, dužnost, istinu, ljudskost. Vlado je, promatrajući svoga oca u teškoj životnoj situaciji, na temelju njegovih postupaka i riječi, naučio ga cijeniti, vjerovati mu. Uočavamo odnose prema drugima. Utjecaje jednih na druge. Iščitavamo i životne primjere u dijelu koje možemo povezati s našim životima. Dakle, možemo zaključiti o utjecaju pojedinca na društvo, te uočiti moralne etičke vrijednosti koje promiče djelo. Ali, ono što je najbitnije, uočavamo i odgojnu ulogu roditelja u životu djeteta. Uđimo dublje u djelo. Prisjetite se, promislite te usporedite vlastite iskustva s iskustvom likova u književnom tekstu. Prisjetite se, doživljavate li vi nekoga na isti način kao mještani vladina oca. Pišite sličnosti i različitosti svoga odnosa i odnosa likova u dijelu voda. Objasnite kojim je dijelima, postupcima, a možda i riječima ta osoba stekla vaše divljenje, poštovanje. Zabilježite svoja razmišljanja u obliku natuknica u svoje bilježnice. I ne zaboravite da video lekciju u svakom trenutku možete zaustaviti i pogledati ponovno. Pročitajte rečenice i analizirajte načine izražavanja te pripovjedne postupke. Svoje odgovore zapišite u bilježnicu. Možete i zaustaviti video zapis. Vjerujem da ste uspješno riješili zadatke, prepoznali sljedeće postupke te ih povezali s primjerima. A za načine izražavanja izrekli sljedeće ili slično tomu, jasno iskazane misli, ideje i poruke. Procijenite svoju aktivnost tijekom praćenja video lekcije. Za ovu procjenu trebate se udobno smjestiti i odvojiti 2 do 3 minute. Zatvoriti oči te razmisliti kako se osjećate nakon čitanja ulomaka voda. Svoje osjećaje ukratko zapišite u svoje bilježnice.
Promislite na koja vas je razmišljanja, vrijednosti i odnose podsjetio tekst Vladimira Nazora. Ukratko, zapišite i to u svoje bilježnice. Vrednujte svoj današnji rad prema kriterijima iz tablice zvjezdicama od 1 do 5. Književni tekst Voda Vladimira Nazora otkrio mi je umjetničku vrijednost književnog djela. Potaknuo me na uspoređivanje s mojim životnim iskustvima te sjećanjima. Motivirao me na cjelovito čitanje djela. Vjerujem i nadam se da su odgovori zaslužili puno zvjezdica. A sada izaberite jedan od zadataka za vaš samostalni rad. Napišite pismo Vladi. Objasnite u kojoj mjeri lik Vlade utjecao na oblikovanje vaših stavova. Odaberite ulomak i dramatizirajte ga. Detaljnije proučite Nazorov život te ga grafički prikažite pomoću lente vremena. Ponuđen vam je izvor preko poveznice. Ili pročitajte biografiju Vladimira Nazora koja se nalazi na ponuđenoj poveznici te zabilježite najbitnije podatke iz biografije. I što još reći? Možda ipak na kraju nešto vodi. Ima više savršenstva u običnoj kapljici vode nego u svim strojevima koje su izmislili ljudi. Dragi učenici, čitajte, razmišljajte, razgovarajte o pročitanim djelima, ali molim vas, ne zaboravite sada odmah kada završite s ovim radom popiti svoju čašu vode. Vidimo se na sljedećem satu hrvatskoga jezika. Lijepi pozdrav!